mislim da će klinika u Turskoj uspjeti da odradi svoj dio posla na koji smo mi krenuli i da će biti to, nadam se, uspješno. Zahvaljujući fondaciji Budi Human iz Podgorice, koja nam je pružila veliku podršku i u cjelokupnom iznosu sredstava koje su pokušali oni sami i ljudi iz čitave Crne Gore, iz regiona, iz Amerike, iz Njemačke, te skupili taj novac da moju djecu pošalju do liječenja. Zahvalan sam svima ljudima dobre volje koji su učinili dobro za moju djecu, da bi ih danas i sutra izveli na pravi put, da bi mogli sami sebi da se staraju. Nadamo se da će biti bolje u ovoj klinici Liv Hospital, bar nešto, šta god. Mi iz fondacije Budi Human smo jako srećni jer smo danas na liječenje ispratili braću Novićević, za čije smo liječenje u proteklih 6 mjeseci i 10 dana uspjeli da prikupimo neophodna sredstva u kompletnom iznosu od 57.417 eura. Ovu priliku bih iskoristio da se zahvalim svim humanim građanima, bez čije pomoći sigurno da braća Novićević ne bi uspjela da pođu na ovo liječenje. Ovom priliku bih iskoristio da se također zahvalim Rafetu Hotu i Raifu Feratoviću koji su pokrenuli crnogorsku dijasporu da se obezbijede sredstva za liječenje braći i tom prilikom su prikupili u njihovu fondaciju u New Yorku $20.200 koji su naknadno prebačeni na račun fondacije, dakle smo mi platili kompletno liječenje.